Završna izložba studenata Odsjeka za likovnu umjetnost Umjetničke akademije u Osijeku tradicionalno se održava na kraju akademske godine u prostorima Odsjeka za likovnu umjetnost na Osječkom sveučilišnom kampusu u svim nastavnim zgradama. Na izložbi studenti Odsjeka za likovnu umjetnost izlažu svoje radove iz svih praktičnih kolegija, koji su nastali tijekom završenih akademskih godina, tijekom mjeseca svibnja i lipnja. Izložba također ima karakter otvorenih vrata, jer tijekom njezina trajanja građani Osijeka i okolice imaju prigodu posjetiti sveučilišni kampus i zgrade Umjetničke akademije te upoznati programe, metode rada i rezultate koje postižu studenti i profesori Umjetničke akademije u Osijeku i na taj način privlače i nove studente.